22. kolo Supersport HNL-a. Lovrić ide u dribling, voli sada tu lijevu stranu. Lopta u sredinu na drugu vratnicu. Nejašmić, 4-2. Istra, Osijek. Fantastičan potez Ercega, može li nastaviti Erceg i dalje? Leša oko njega Pušić, Erceg se provukao. Nevjerojatno, Erceg i dalje. I lopta je u mreži. Subota, 15 sati, samo na Max Sportu.